S naše strane i danas je to raspravljeno i ja sam to preuzeo na sebe zadatak i to ću vjerojatno večeras ili najdalje ujutro obaviti telefonski s dvojicom kolega, zatražiti odmah sastanak i da mi ovu priču prenesemo iz tih prepričavanja u polje dogovora, da odmah krenemo sa uspostavom vijeća ministara bez bilo kakvih daljih međusobnih nadmudrivanja, jer vidimo kuda će nas dovesti ta dalje nadmudrivanja.